Jučer je u Zagrebu službeno otvoreno svjetsko prvenstvo u preciznoj orijentaciji. Domaćini ovog sve popularnijeg športa su gradovi Zagreb i Karlovac. Na svjetskom prvenstvu sudjeluje 27 zemalja i ovo je do sada najveći broj sudionika. Gradove domaćine na otvorenju su predstavljali gradonačelnik grada Zagreba Milan Bandić i predstavnik grada Karlovca u ime gradonačelnika Damira Jelića Mladen Kuka, inače glavni koordinator natjecanja za Karlovac. Precizna orijentacija je sport koji obuhvaća tumačenje zemljovida i terena. Natjecatelji posjećuju kontrolne točke označene na terenu zadanim redoslijedom. Kontrolna točka obilježena je skupom zastavica, ali samo jedna zastavica nalazi se točno kako je opisano sredinom kružnice na karti i opisom kontrole, a ostale zastavice postavljene su negdje u blizini. Kupili smo se na svjetskom prvenstvu u preciznoj orijentaciji, jednoj od grana sporta orijentacijskog sporta. Trenutačno se ovdje nalaze natjecatelji iz 27 zemalja svijeta, dakle imamo iz Azije, iz Europe, iz Amerike, dakle svi su danas u Karlovcu. Natjecatelji se smiju kretati samo stazama i promatrati teren. Na karti natjecatelj vidi samo jednu kružnicu koja označava neko obilježje na terenu, a na terenu se nalazi jedna ili više zastavica. Danas im je drugi dan natjecanja, jučer smo u Sesvetama imali prvi dan po izuzetno kišnom vremenu i jako blatnom. Tamo smo imali disciplinu koja se zove pre-o. To je bila disciplina u kojoj su natjecatelji kroz stazu prolazili određene kontrolne točke i na njima su morali odrediti uz pomoć preciznog čitanja karte koja kontrolna točka je na pravoj poziciji. I tako na 26 različitih mjesta. Samo vrijeme zadržavanja na stazi nije bilo imperativ, nego prolazak staze i broj točan odgovora. Danas u Karlovcu imamo kvalifikacije za disciplinu tempo, iz kojih 36 najboljih natjecatelja ulazi u finale. Finale će se održati sutra u Zagrebu. Radi se o tome da u gradu Karlovcu su postavljene 8 različitih pozicija na koje natjecatelji dolaze, nemaju kartu, nemaju ništa, nego tek u trenutku kada sjednu na tu poziciju otvara im se vidik, dakle određena vizura na kojoj se nalaze opet 5 ili 6 kontrolnih točaka i oni dobivaju snop karata i uz pomoć tih karata pokušavaju odgonetnuti koja kontrolna točka je na pravoj poziciji ili nijedna kontrolna točka nije na pravoj poziciji i mjeri im se vrijeme, dakle u što kraćem vremenu moraju pokušati odgovoriti sve to. Vrijeme koje se natjecatelju mjeri između cilja i starta nebitno je za rezultat, ali postoji vremenski limit boravka na stazi. Pobjednik je onaj sa najviše točnih odgovora i najmanje odmjerenih sekundi na posebnim vremenskim kontrolama, na kojima se natjecatelju mjeri vrijeme potrebno da donese odluku. Prvenstvo traje od 23. do 28.6.2015. Logističku potporu ovom sportskom natjecanju daje CI Karlovac. 53.